Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u emisiju Zdrava klopa by Marija. Danas radimo zdrave burgere od graha. Prvo što radimo je stavimo žlicu ulja na tavu. Upalimo vatru. I dodamo već prethodno nasjeckanih 200 g šampinjona i jedan luk. Jedina stvar koja ćemo dodati je pola velike žlice soja sosa. Evo, otprilike ovako. I ostavit ćemo tako na vatri oko 5-6 minuta, dok nam se šampinjoni i luk ne omekšaju. Ok, nakon 5 minuta, kada su nam gljive ovako lijepo omekšale, možemo ugasiti vatru, prebaciti u drugu posudu i krenuti sa daljnjom obradom. Kada su nam šampinjoni gotovi, nastavljamo dalje. Znači, potrebna nam je ovako 2 žlice vode i 2 žlice lajenih sjemenki. Možemo malo promiješati. To nam služi kao zamjena za jaja. To će nam povezati smjesu, tako da bude odlično. Ono što radimo je, u blender stavljamo jednu konzervu graha. Ovako. I ovu mješavinu unutra. Također ćemo staviti malo peršina svježeg. Evo ovako, par listova. Zatvorimo. I možemo blendati. Kada nam je smjesa izblendana, prebacimo ju u posudu. Ne mora čak biti ni u potpunosti izblendana, znači ako koristite štapni mikser, također ćete uspjeti dobiti ovakvu smjesu. Tu dodamo našu mješavinu šampinjona i luka. Ako ne želite komadiće u svojim burgerima, slobodno zblendajte i ovu mješavinu, ali evo, ja osobno preferiram ovako. To sada zajedno pomiješamo. Ovdje imam krušne mrvice. Dodavat ćemo malo po malo da vidimo koliko je zapravo potrebno. Evo, stavila sam pola šalice, pa ćemo vidjeti koliko nam treba. Sljedeće što radimo je stavljamo malu žličicu oregana, malu žličicu dimljene mljevene paprike i malu žličicu češnjaka u prahu. Za više aroma, više okusa. Promiješamo. Evo ga, zapravo se ispostavilo da nam je pola šalice krušnih mrvica bilo čisto dovoljno za ovu količinu. Tako da ono što nam slijedi je da odemo u kuhinju i ispečemo ih. Sada ćemo namočiti ruke i oblikovati naše burgere. Veličina može biti naravno po vašoj želji. Ove smjese ispadne dosta puno. Ono što ja volim napraviti je ovakvu neobrađenu staviti u frižider i naredna 2-3 dana i dalje koristiti i peći nove burgere. Jer to je sve napravljeno od biljaka, tako da može stajati duže u frižideru bez da se pokvari. Kad smo formirali naše burgeriće u željenu veličinu, ono što nam slijedi je da upalimo vatru, zagrijemo tavu i stavimo ulja. Dovoljno kako nam ne bi zagorili. Pričekamo oko minutu da nam se ulje zagrije i onda tek ih stavljamo na tavu. Kad nam se ulje zagrijalo, možemo stavljati burgere.
otprilike je potrebno minutu do dvije sa svake strane da se ispeku, jer zapravo već su svi sastojci termički obrađeni, tako da nema straha od toga. I naravno da pečenje ovako na ulju nije najzdravija opcija, ali zato ova tu smjesa ovako burgera može biti također ispečena čisto u pečnici na papiru za pečenje, tako izbjegnemo višak ulja. Ali evo, onaj ko se žuri, ko nema vremena, ko treba nešto na brzinu, zaista u par minuta je gotovo. Kada su nam burgeri ispečeni, nastavljamo dalje sa cjelovitim pecivom, izrežemo ga. Evo ovako. Možemo staviti povrće kao krastavac i malo paradajza. Može list salate također. Ovo je sir, to je biljni sir, znači nije od životinjskog podrijetla. Stavimo burgerić. Možemo još malo paradajza. I zaklopimo. I evo, naš zdravi burger je gotov, jako brzo, jako jednostavno. Također možemo unutra dodati, naravno, tko želi ili kečap, ili biljnu majonezu, ili senf, hren, kako god ko želi, kako god ko voli. A sada nam slijedi proba. Evo, ovdje imam dragu prijateljicu koja će isprobati ovaj burger za nas. Jedno čekam. Izvoliš. Veliki, veliki ugriz. Treba to malo si. Marija. Fino. Fantastično. Dragi gledatelji, nadam se da ćete isprobati. Jako jednostavno, jako fino, jako zdravo. To je to za danas.